Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Peti je prosinca 1978. godine. U posjet Moskvi došao je Nur Muhammed Taraki, predsjednik i premijer Afganistana. Te 78. Narodna demokratska stranka Afganistana organizirala je državni udar u kojem je smijenjen Muhammed Daud Khan, koji je 5 godina prije opet državnim udarom s vlasti izbacio kralja Muhammeda Zahir Shaha i utemeljio republiku. Taraki je bio i generalni sekretar Narodne demokratske stranke i predstavljao se kao komunist. Posjet Sovjetskom savezu trebao je formalizirati vezu između Novog Afganistana i Sovjetskog saveza. Tarakija je primio Leonid Brežnjev, generalni sekretar Komunističke partije Sovjetskog saveza i predsjednik prezidija Vrhovnog Sovjeta, dakle čelnik Sovjetske partije i države. U Moskvi je potpisan sporazum o prijateljstvu, dobrosusjedstvu i suradnji i Taraki se u Afganistan vratio s uvjerenjem da je uspostavio dobre, čak možda i prijateljske odnose s Brežnjevom. Idila nije dugo trajala. U ožujku 1979. u Heratu Svjetina se pobunila protiv nove vlasti. U pobuni ubijeni su ne samo vladini i partijski funkcionari, nego i sovjetski savjetnici i njihove obitelji. A 9. listopada Hafizullah Amin, koji je u ožujku prisilio Tarakija da odstupi s mjesta premijera, imenuje njega na tu funkciju. Sada je odlučio u državnom udaru svrgnuti Tarakija i njegovu frakciju partije zvanu Narodna. Tarakija je prvo uhapsio, a onda ga dao zadaviti u zatvorskoj ćeliji. Amin je odlučio i protjerati sovjetskog veleposlanika iz Kabula. Vladislav Zubok u knjizi Neuspjelo carstvo, Sovjetski savez u hladnom ratu od Staljina do Gorbačova piše. Sovjetska odluka da se ukloni Amin i spasi Afganistan nevjerojatan je slučaj grupnog mišljenja u samom vrhu sovjetskog vodstva, iznad svega trojke koja je stvarala politiku. U nekom trenutku u listopadu i studenom Andropov je podržao Ustinovljev stav i njih dvojica počeli su planirati invaziju. Tada su Gromiko i Aleksandrov Argentov dali svoj pristanak. Glavni protagonisti držali su svoje pripreme u dubokoj tajnosti od ostatka politbiroa i od svojih analitičara. Najvažnije za trojku bilo je da na svoju stranu dobiju Brežnjeva. Početkom prosinca 1979. Andropov mu je predstavio argumente za invaziju. Napisao je: "Sad nema jamstava da Amin, kako bi osigurao svoju osobnu vlast, neće prijeći zapadu." Pismo je predlagalo izvođenje udara protiv Amina i dovođenje prognane frakcije afganistanskih revolucionara na vlast u Kabulu. Afganistan, zemlja koja je graničila sa Sovjetskim savezom, bila je od posebnog interesa za tu supersilu. Politika Muhameda Dauda Khana da smanji ovisnost Afganistana o Sovjetskom savezu i jačanje muslimanskih radikala uzbunili su sovjetski vrh. Kada je Amin svrgnuo Tarakija, ministar vanjskih poslova Andrej Gromiko, ministar obrane maršal Dimitri Ustinov i čelnik KGB-a Juri Andropov odlučili su da je vrijeme da Sovjetski savez intervenira u Afganistanu. Uvjeriti Leonida Brežnjeva da treba intervenirati u Afganistanu nije bilo tako teško. Činjenica da je Amin dao udaviti Tarakija odigrala je svoju ulogu u tom uvjeravanju. Vladislav Zubok piše da je Brežnjev rekao Ustinovu i Andropovu: "Kakvo je to smeće Amin koje da udaviti čovjeka s kojim je sudjelovao u revoluciji? Šta će reći ljudi u drugim zemljama? Može li onda netko vjerovati Brežnjevljevoj riječi?" Maršal Ustinov Andropov i Brežnjevljev vanjsko-politički savjetnik Andrej Aleksandrov Argentov opravdavali su intervenciju u Afganistanu argumentom da bi Sjedinjene Američke Države mogle u toj zemlji dobiti baze.
Revolucija u Iranu samo je povećala te strahove. General Valentin Varenikov iz glavnog stožera sovjetske vojske iznio je procjenu da će sada Sjedinjene Države, koje su prognane iz Irana, utemeljiti baze u Pakistanu i Afganistanu. Dio sovjetskog vodstva podsjećao je na odluku egipatskog predsjednika Sadata da nakon godina savezništva sa Sovjetskim savezom svoju zemlju naglo poveže sa Sjedinjenim Državama. 8. prosinca Andropov i Ustinov rekli su Brežnjevu da je moguće da Sjedinjene Države rasporede u Afganistanu rakete kratkog dometa koje će ciljati sovjetska vojna postrojenja u Sibiru i Kazahstanu. Vladislav Zubok piše. Zadnja slamka koja je nagnula vagu prema intervenciji bila je NATO-va odluka da razmjesti novu generaciju strateškog nuklearnog oružja u zapadnoj Europi, rakete Pershing i krstareće rakete. Odluku formalno donesenu na posebnom sastanku ministara vanjskih poslova i obrane zemalja članica NATO-a održanom u Briselu 12. prosinca najavili su sovjetski analitičari nekoliko dana prije. To je dalo opravdanje argumentima Ustinova i Andropova, koji su na sastanku s Brežnjevom 8. prosinca naglasili da bi problem s Afganistanom mogao postati dio pogoršane strateške situacije i da bi američke rakete kratkog dometa mogle biti razmještene u Afganistanu. Nisu svi u sovjetskom vrhu bili za intervenciju. Vrh sovjetske vojske bio je protiv nje. Načelnik glavnog stožera, maršal Nikolaj Ogarkov, nastojao je politbiro uvjeriti u to da je intervencija ne samo nepotrebna, već i opasna. Za 10. prosinca bila je zakazana sjednica politbiroa, koja je trebala odlučiti o daljnjim koracima u Afganistanu. Ogarkov je nastojao odgovoriti politički vrh od intervencije. Vladislav Zubok piše. On je navodio opasnosti s kojima bi se suočile sovjetske trupe u nepoznatim i opasnim okolnostima i podsjetio je političke vođe da su strahovi od neprijateljskih američkih aktivnosti u tom području izmišljeni. Umjesto da raspravljaju o Garkovljevim riječima, Ustinov, čiji su odnosi s maršalom bili napeti, rekao mu je da ušuti i sluša vodstvo. Nakon nekoliko minuta na sjednici politbiroa, Ogarkov je pokušao ponovno upozoriti na ozbiljne posljedice invazije. Okrenut ćemo cijeli islamski istok protiv sebe i pretrpjeti političku štetu u cijelom svijetu. Andropov ga je prekinuo. Usredotoči se na vojne poslove. Ostavi donošenje političkih odluka nama, partiji i Leonidu Iljiću. Tog dana politbiro nije donio odluku. Dva dana kasnije, 12. prosinca, Andropov, Ustinov i Gromiko saznali su da je NATO odlučio rasporediti rakete Pershing i krstareće rakete u Europi. Tada je politbiro odobrio Andropovljev i Ustinovljev plan da se spasi Afganistan kroz kombinaciju državnog udara i vojne intervencije. Leonid Iljić Brežnjev potpisao je tu odluku i u noći 24. prosinca 1979. sovjetske trupe počele su ulaziti u Afganistan. 27. prosinca specijalne jedinice sovjetske vojske i KGB-a izvele su udar na Hafizulaha Amina i njegov najuži krug suradnika i ubili ih. Tako je počela sovjetska invazija na Afganistan. Sovjetska invazija na Afganistan pretvorila se u noćnu moru. Sovjetske trupe koje su ušle u Afganistan službeno su se nazivale ograničeni kontingent sovjetskih snaga u Afganistanu. Invazija službeno nije bila invazija. Riječ je bila o međunarodnoj dužnosti da se pomogne afganistanskom narodu. U ožujku 1985. na čelo Sovjetske partije i države došao je Mihail Gorbačov. Brežnjev, Andropov i Ustinov bili su mrtvi. Jedino je Gromiko bio na životu. Novom Genseku, generalnom sekretaru, bilo je jasno u što je uvučen Sovjetski savez. William Taubman u biografiji Mihaila Gorbačova piše. Na vrhu njegove liste stvari što treba učiniti bile su riječi izlaz iz Afganistana. Razumio je, prisjetio se Arbatov, da moramo izaći iz tog nereda. Osjećajući novo raspoloženje u sovjetskom vrhu, obični građani preplavili su centralni komitet i vodeće novine pismima. Zašto trebamo to? Kada će to biti gotovo? Žene su žalovale za muževima i sinovima koji su patili i umirali. Vojnici nisu imali ideju zašto se uopće bore. Časnici, čak i jedan general, nisu mogli objasniti svojim ljudima zašto smo tamo. Dva pisma od tenkovske i helikopterske posade osudila su partijski dnevnik Pravdu zbog herojskog opisa afganistanskih vojnika. U stvarnosti, mi smo oni koji se bore.
sve je posve drugačije od onoga kako vi to prikazujete. Ono što je bilo zapanjujuće je to da to nisu bila, za razliku od prošlih vremena, anonimna pisma. Skoro sva su bila potpisana. Jedan od prvih ljudi iz inozemstva koje je Gorbačov primio bio je Babrak Karmal, čelnik afganistanskog režima. On se s Gorbačovom sastao 14. ožujka 1985. 3 dana nakon Gorbačovljevog izbora za generalnog sekretara partije. Karmal je Gorbačovu rekao da je sovjetsko-afganistansko prijateljstvo jedinstveno u povijesti čovječanstva. Sljedeći sastanak nije bio tako svečan. Gorbačov je u listopadu dočekao Karmala s materijalom u kojemu je njegov savjetnik Anatoli Černjajev napisao: svakog dana 10 naših momaka pogiba. Nema nade da će afganistanski narod ikada obraniti svoju revoluciju. Ali Gorbačov je brzo otkrio da je lakše ući u rat nego iz njega izaći. Gorbačovu će trebati skoro 4 godine da izvuče svoju zemlju iz rata u Afganistanu. Tek 14. veljače 1989. preko mosta prijateljstva na rijeci Termez iz Afganistana je u Sovjetski savez prešao general pukovnik Boris Gromov. On je zadnji pripadnik 40. armije koja je bila u Afganistanu. Kroz tu zemlju prošlo je nekih 620 tisuća sovjetskih vojnika i drugog osoblja koje je služilo u okupacijskim snagama. Njih oko 525 tisuća bili su vojnici. Ostalo su bili pripadnici pograničnih snaga i specijalnih snaga KGB-a te pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova. Zapadne obavještajne službe procjenjivale su da je do 1983. u Afganistanu poginulo 50 tisuća sovjetskih vojnika. Zapravo ih je do odlaska iz Afganistana poginulo njih 15.051. Više od 50 tisuća ih je ranjeno. Puno su gore prošli Afganistanci koji su 10 godina takozvane internacionalne pomoći skupo platili. Roderick Braithwaite u knjizi Afganci, Rusija, Afganistanu 1979-1989 piše: za Afganistance, naravno, to nije bio uopće mali rat. Za muđahedine bila je to bitka za nacionalno dostojanstvo i oslobođenje, u kojoj su bili spremni boriti se doslovce do smrti. Brojke žrtava su u pravilu više manje netočna nagađanja, često stavljena u opticaj zbog propagandnih razloga. Ali vjerojatno između 600 tisuća i 1,5 milijuna Afganistanaca ubijeno je u Sovjetskom ratu. Milijuni su otjerani iz svojih domova kako bi potražili utočišta u Pakistanu i Iranu. Složeni odnosi koji su upravljali afganistanskim načinom života preokrenuti su, tako da se više gotovo i ne mogu popraviti. Ali ljudi Afganistana, poput ljudi Vijetnama, imali su jednu neumanjivu prednost. Oni će ostati, a stranac će na kraju otići. Kako to kaže poslovica, stranci su imali satove, ali lokalci su imali vrijeme. Prosinca 1988. godine u govoru Ujedinjenim narodima Gorbačov je pokušao prikazati najavljeno povlačenje iz Afganistana i smanjenje vojne prisutnosti u istočnoj i srednjoj Europi kao trijumf novih načela koje on unio u vanjsku politiku Sovjetskog saveza. Ti potezi nikako nisu rezultat geopolitičke nužnosti ili priznanje poraza. Isprva je za govor Gorbačov dobio samo priznanja. Ali kada ga je nakon govora američki predsjednik Ronald Reagan pitao kako napreduje perestrojka, Gorbačov je pocrvenio i mislio da mu se Reagan ruga. Kako to piše Vladislav Zubok u knjizi Kolaps, nije bilo napretka, samo ozbiljni problemi. Godinu dana nakon tog govora, zid u Berlinu biće srušen. Prije toga, mađarsko reformsko komunističko vodstvo zatražilo da je sovjetska vojska ode iz Mađarske. U prosincu 1991. više neće biti ni Sovjetskog saveza, a Mihail Sergejević Gorbačov postaće obični građanin Ruske federacije. Novi svijet činio se obećavajućim. O 1989. govorilo se kao o godini čuda. Neće puno vremena proći i svijet više neće biti tako obećavajući, govori Božo Kovačević. Dakle, 89. dio događaja je bio potpuno nepredviđen i nepredvidljiv. Recimo, samo otvaranje Berlinskog zida je bio posljedica namjerno ili nenamjerno javno iznesene
pogrešne informacije o zaključku Centralnog komiteta Istočno-Njemačke komunističke partije. Ali kad je to jednom krenulo, više se nije moglo zaustaviti. A tome je prethodilo zbrinjavanje desetaka tisuća istočno-njemačkih turista na teritorijima zapadno-njemačkih ambasada. Dakle, nije se mnogo toga moglo predvidjeti. U međuvremenu izgrađen je unipolarni globalni sustav međunarodnih odnosa i očito je da Amerika želi zadržati unipolarni sustav, a pritom je suočena s pojavom izazivača čiji status unutar međunarodnih odnosa se znatno razlikuje od statusa bivšeg Sovjetskog saveza. Sovjetski savez nije htio biti ekonomski integriran u globalni ekonomski poredak. Narodna republika Kina se svjesno integrirala u globalni ekonomski poredak. Jedan od strateških ciljeva je bio učlaniti se u Svjetsku trgovinsku organizaciju, igrajući po pravilima koja je Zapad smislio da bi perpetuirao svoju prednost u sustavu međunarodnih odnosa. Kina je nadigrala Zapad i u nekim aspektima Kina je ispred Zapada u nekim tehnologijama, recimo umjetna inteligencija, laserske tehnologije, superbrze željeznice, 5G tehnologije, i postala je najveća trgovačka država na svijetu koja ima veću vanjsko-trgovinsku razmjenu nego Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države to detektiraju kao prijetnju svom položaju u sustavu međunarodnih odnosa i nastoje mobilizirati demokratski svijet u containmentu Kine, sprječavanju širenja kineskog utjecaja. Rusija je sa stajališta Sjedinjenih Američkih Država sekundarni protivnik s kojim su Sjedinjene Države u recentnoj povijesti imale krajnje neugodno iskustvo u Siriji. Meni se čini da je interes Sjedinjenih Država bio uvući Rusiju u neki ratni sukob koji će Rusija izgubiti i koji će za Rusiju imati veće nepovoljne posljedice nego što su za Ameriku imali i poraz u Vijetnamu, i poraz u Iraku, i poraz u Siriji, i poraz u Afganistanu. I meni se čini da je svatko razuman mogao pretpostaviti da je to američki interes, i svako razuman je mogao pretpostaviti da Rusija neće izaći u susret ostvarivanju tog američkog interesa. Nevjerojatna strateška greška koju je napravio predsjednik Putin dovela je do rata u Ukrajini za koji je sad već izvjesno da će ga Rusija izgubiti. Samo je pitanje kako će taj poraz ruskoj javnosti biti prikazan kao pobjeda. Za vrijeme drugog mandata američki predsjednik Bill Clinton izjavio je: ako Rusija nije stabilna, ostatak svijeta upoznaće što je jad. 17. kolova za 1998. godine u Rusiji je počela ekonomska kriza u kojoj se u nekoliko dana rublja strmoglavila, a pola banaka je bankrotiralo. U oči krize zaoštrili su se stari problemi. Ulaz zemalja Istočne Europe u NATO, problem politike srpskog predsjednika Slobodana Miloševića i stanje na Kosovu. Straub Talbot, zamjenik državnog tajnika, došao je u posjet Rusiji i bio zapanjen onim što vidi. Pred bankama i prodavonicama stalno su bili redovi. Inflacija je rasla. 2/3 ušteđevina u Rusiji nestalo je u krizi. Talbot je zabilježio glasine da je Boris Jelcin ili mrtav ili je dao ostavku. Predsjednik Clinton posjetio je Moskvu 1. rujna 1998. Posjet nije bio bez uspjeha. Obje strane dogovorile su se da izmjenjuju informacije o probnom lansiranju raketa i odlučile su iz svojih arsenala ukloniti 50 metričkih tona plutonija. Ali dok je putovao zrakoplovom prema Moskvi, Clinton je Talbotu izrekao ovu frazu: ako izgubimo Rusiju. I s druge strane počele su se izgovarati riječi koje prije nisu izgovarane. Godine 1996. Boris Jelcin je Straubu Talbotu izjavio: Rusija će ponovno ustati. Pitanje je što je Jelcin mislio pod ustajanjem Rusije. Njegov nasljednik na položaju predsjednika Ruske federacije ima ove svoje poglede na ustajanje Rusije. Pitanje je koja je cijena tog ustajanja. Ruski vojni proračun je 10% američkog vojnog proračuna. Ako se tu pribroje proračuni svih članica NATO saveza, a bilo je jasno da će cijeli NATO podupirati Ukrajinu, jasno je da je Rusija inferiorna, ne kažem bezopasna s obzirom na nuklearne potencijale kojima raspolaže,
ali uz pretpostavku da neće doći do uništenja cijelog svijeta, jasno je da će Rusija izgubiti taj rat. I time je Americi omogućilo da jedan od svojih sekundarnih ciljeva, a to je Europa, ostvari zapravo bez ikakvog rizika. Najjednostavnije rečeno, Amerika financira rat u Ukrajini, Europa će financirati obnovu Ukrajine, a Europa je u međuvremenu zbog Putinove politike morala odustati od ruskih energenata, a to je stalni američki cilj. U vrijeme hladnog rata, kad je izgrađen prvi plinovod iz Sibira prema Europi, znamo da su Amerikanci izveli prvu veliku cyber diverziju. Najveća nenuklearna eksplozija dogodila se na naftovodu blizu grada Tjumenja zbog pogreške u softveru, pogrešno programiranog tog softvera koji je upravljao tim plinovodom. Dakle, Amerikanci su potpuno besplatno ostvarili svoje ključne interese. Tome treba dodati sigurnosna jamstva Amerike, čija cijena je povećana. Povećana je sigurnosna ovisnost Europe o Americi i politička ovisnost Europe. I time je Amerika već zapravo riješila pitanje Atlantskog bazena. Središte interesa Amerike je pacifički bazen, odnosno kako oni sad zovu Indo-Pacifička regija, jer žele Indiju uvući u čvrsti sigurnosni savez za ograničavanje utjecaja Kine. Govorim o asocijaciji Quad, dakle Sjedinjene Države, Australija, Japan i Indija kao iz američke perspektive možda i najvažniji partner, jer izravno graniči sa Kinom, ima teritorijalne sporove sa Kinom i potencijalno je jako zainteresirana za tu vrstu sigurnosnih jamstava. Međunarodno pravo agresiju definira kao neizravan napad na tuđu zemlju, osvajanje tuđeg teritorija, odnosno kao protupravnu upotrebu oružane sile neke države protiv suverenosti, teritorijalne cjelovitosti ili političke nezavisnosti druge države, te kao oružani napad na teritoriji druge države. Ali postoje agresije i agresije. U siječnju 1979. godine Deng Xiaoping došao je u posjet Sjedinjenim Državama. Na prvom susretu, neformalnoj večeri u kući Zbigniewa Brzezinskog, savjetnika za nacionalnu sigurnost američkog predsjednika Cartera, kineski vođa okupljeno je društvo pod predsjednika Mondale, državnog tajnika Vance'a i Brzezinskog obavijestio da bi htio s predsjednikom Carterom privatno razgovarati o Vijetnamu. Ezra Vogel u knjizi Deng Xiaoping i transformacija Kine piše što se dalje događalo. Na kraju njihovog poslijepodnevnog sastanka, drugog od tri, održanog 29. siječnja, Deng je opet zatražio maleni privatni sastanak kako bi raspravio povjerljivu stvar. Carter, Mondale, Vance, Brzezinski, Deng i njegov prevoditelj onda su se odvojili od veće skupine i otišli u ovalni ured. Tamo, tijekom sat vremena dugog sastanka ozbiljnim, ali odlučnim načinom, Deng je izvijestio o svojim planovima da zada kazneni udarac Vijetnamu. Objasnio je ozbiljnost opasnosti koju su predstavljale sovjetske i vijetnamske ambicije u jugoistočnoj Aziji, počevši od vijetnamske okupacije Kambodže. Deng je rekao da je nužno da se osujete sovjetske računice i da Vijetnamci nauče odgovarajuću ograničenu lekciju. Carter je pokušao odgovoriti Denga od napada na Vijetnam, ali nije rekao da se protivi tom potezu. Umjesto toga, izrazio je brigu da će Kina, ako napadne Vijetnam, biti gledana kao agresor. Carter je sljedeći dan na sastanak s Dengom donio rukom napisane bilješke, u kojima je popisao razloge zašto Kina ne bi trebala napasti Vijetnam. Deng je na to odgovorio da ostaje pri svojoj odluci. Napad na Vijetnam bitan je jer će on naučiti Sovjete važnu lekciju. I to je bilo sve što je rečeno o kineskom planu napada na Vijetnam. 17. veljače te 1979. Kineska narodno-oslobodilačka vojska napala je Vijetnam. Rat je trajao kraće od mjesec dana. Mislim da je za Kinu važno, neovisno o revoluciji 1949. godine, da je osobito nakon Mao Tse-tunga rukovodstvo inzistiralo
na jačanju povijesne svijesti. Dakle, ne na prijelomu koji je napravila revolucija, nego na jačanju povijesne svijesti o kontinuitetu kineske civilizacije. To je osobito došlo do izražaja u vrijeme aktualnog kineskog predsjednika Xi Jinpinga, gdje se ta svijest očituje i u vanjsko-političkoj doktrini i u mnogim političkim istupima. Dakle, osnovna teza je: u svijetu su neovisno jedna o drugoj postojale različite civilizacije. Unutar tih različitih civilizacija razvijani su različiti politički sustavi. Ti sustavi nisu jedni drugima superiorni, kako to misli Zapad promovirajući liberalnu demokraciju, nego bi oni trebali biti ravnopravni i zadaća odgovornih lidera treba biti pronaći moduse miroljubive koegzistencije između različitih političkih sustava. A iskustvo Kine od vremena kad su uspostavljeni odnosi sa Sjedinjenim Američkim Državama i kad se Kina počela integrirati u svjetsku globalnu ekonomiju su izrazito pozitivna. I Kina, zapravo rabeći terminologiju liberalnog internacionalizma, govori: suradnja Sjedinjenih Država i Kine bila je korisna ne samo za Kinu i Sjedinjene Države, nego za cijeli svijet. Poučeni iskustvima prošlih 40 godina, trebamo graditi zajedničku budućnost za cijeli svijet, a to znači win-win situaciju. Za Kinu, oni to prodaju kao marksističku istinu, zapravo iskustvo neoliberalne globalizacije je formula uspjeha ne samo za Kinu, nego i za budućnost cijelog svijeta. I Branko Milanović, bivši glavni ekonomist Svjetske banke, je rekao da kineska verzija socijalizma jako podsjeća na američku verziju neoliberalizma. Petog veljače 1997. godine američki diplomat George Kennan objavio je u New York Timesu komentar. Kennan je rođen 16. veljače 1904. godine, umre 17. ožujka 2005. u 101. godini života. George'a Kennana najjednostavnije bi bilo opisati kao jednog od najvažnijih američkih diplomata 20. stoljeća. On je idejni tvorac politike containmenta, zaprečavanja širenja utjecaja Sovjetskog saveza. Containment je temelj američke hladnoratovske diplomacije i strategije. Kennana su povjesničari ne bez razloga nazivali jednim od mudrih ljudi koji su kreirali američku vanjsku politiku. On je između ostalog bio i veleposlanik SAD-a u Moskvi u 50. godinama 20. stoljeća. Što je Kennan u veljači na stranicama New York Timesa napisao, opisuje Mary Cerotti u knjizi Niti jedan inč, Amerika, Rusija i stvaranje posthladnoratovskog pad položaja. 5. veljače George Kennan objavio je u New York Timesu naveliko čitan komentar u kojem je nazvao širenje NATO-a najsudbonosnijom greškom američke politike u cijeloj posthladnoratovskoj eri. Njegov razlog za protivljenje odražavao je razlog zašto se on protivio i njegovom stvaranju. Kennan je smatrao da je Savez donio pretjeranu militarizaciju u ono što je trebalo biti, prema njegovom gledanju, ekonomski i politički proces pregovaranja o konačnom sporazumu s Moskvom. Primjer koji je upozoravao na štetu od prekomjerne militarizacije, vjerovao je on, jest onaj koji se dogodio 1986. kada se u Reykjaviku američki predsjednik Ronald Reagan susreo sa sovjetskim vođom Mihajlom Gorbačovom. Gorbačov je tada Reaganu iznio zapanjujuću ponudu: obostrana eliminacija nuklearnih arsenala pod uvjetom da Washington ograniči predloženi sustav proturaketne obrane Rad zvijezda samo na istraživanje. Na Kennanovo čuđenje, američki predsjednik odmah je odbio ponudu. Diplomat je bio izvan sebe zbog prigode koju je propustio Reagan. Ako je vjerovati Kennanovom biografu, američki diplomat je zbog toga usporedio Reagana sa Stalinom, zbog njegove sumnjičavosti prema Gorbačovljevom prijedlogu. Godine 1997. mislio je Kennan, predsjednik Clinton radio je sličnu pogrešku. Zbog krivih prioriteta donosio je odluku koja bi mogla imati velike posljedice.
Nisu samo umirovljeni diplomati imali primjedbe na proširenje NATO-a. Tajnik za obranu predsjednika Clintona William Perry razmišljao je čak dati ostavku zbog tog proširenja. Smatrao je da će ono ugroziti proces nuklearnog razoružanja. Perry je odustao od te ostavke. U memoarima je kasnije napisao da je možda trebao dati. Činjenica da u američkom političkom establishmentu nije postojao konsenzus jasno govori da su i u Americi slutili do čega može dovesti takav pristup problemima europske sigurnosti. Dakle, Organizacija za europsku sigurnost i suradnju je zapravo okvir unutar kojeg se trebalo raspravljati o svim aspektima europske sigurnosti, a tu sudjeluju i Rusija, i Sjedinjene Države, i Kanada. Nakon što je bilo jasno da Rusija nije ideološki suparnik, nego da se u prvim godinama postojanja Ruske federacije svela na regionalnu vojnu silu i na trećerazrednog političkog i ekonomskog igrača u sustavu međunarodnih odnosa, neokonzervativci u Americi inzistiraju zapravo na korištenju NATO saveza radi širenja američkog imperija. Već sam spomenuo da je već predsjednik Jelcin imao stanovite rezerve prema takvoj politici i upozoravao je predsjednika Clintona. Znamo da je predsjednik Bush mlađi se opredijelio za izgradnju proturaketnog štita, za postavljanje tih instalacija u Poljskoj i u Rumunjskoj. Naišao je na oduševljenu potporu političkih lidera istočnoevropskih zemalja, bivših članica Varšavskog pakta, ali i na upozorenja iz Rusije. Rusija kao pravni slijednik Sovjetskog saveza ujedno je bila i slijednica obveza iz ovih sporazuma o kontroli strateškog nuklearnog naoružanja. Izgradnja proturaketnog štita je značila potencijalno narušavanje nuklearne ravnoteže, odnosno dovođenje Ruske federacije u inferiorni položaj. S tim se nije slagala ruska vlast, a predsjednik je već Vladimir Putin. I on je o tome govorio na sigurnosnoj konferenciji u Minhenu u veljači 2007. godine, kad je upozorio da jednostrane odluke koje se tiču europske sigurnosti, a to znači da imaju implikaciju i za Rusku federaciju, za Rusiju nisu prihvatljive i ako Zapad bude ignorirao ruske interese, da će Rusija krenuti alternativnim putem. I već tad je odlučio da Rusija izađe iz ugovora o kontroli konvencionalnog naoružanja. U trenutku raspada Sovjetskog saveza na teritoriju Ukrajine bilo je raspoređeno više od 4000 strateških i taktičkih nuklearnih bojevih glava. 1. lipnja 1996. predsjednik Clinton objavio je da na teritoriju Ukrajine više nema niti jedne nuklearne bojeve glave. Mogućnost da umjesto jedne nuklearne supersile Sovjetskog saveza nastanu 4, Rusija, Ukrajina, Bjelorusija i Kazahstan, zabrinjavala je Sjedinjene Države i veći dio svijeta. Sada je svo to oružje došlo pod kontrolu Rusije. Rješavanjem nuklearnog problema nisu prestali problemi između Rusije i Ukrajine. Te 1996. kada je zadnja nuklearna bojeva glava otišla iz Ukrajine, ukrajinski predsjednik Leonid Kučma požalio se američkom predsjedniku Billu Clintonu na ponašanje Rusije. Mary Sarotti piše. Predsjednik Ukrajine Leonid Kučma nedavno se požalio Clintonu da dok javno objavljuju svoje prijateljstvo i ljubav, Rusi rade sve kako bi nas počinili i bacili na koljena. Pored neplaćanja duga za koji je Kučma smatrao da mu Rusija duguje zbog uklanjanja nuklearnog oružja, Moskva je također promicala radničke nemire. Ona je isprovocirala štrajkove ukrajinskih rudara tako što je poslala predstavnike u doslovce sve ukrajinske rudnike. Onda su nas Rusi odsjekli od zajedničkog sustava opskrbe električnom energijom i prisilili nas da koristimo više prirodnog plina. Prema Kučmi, sve se to događalo jer je Rusija htjela Ukrajinu ponovno u ruskoj strukturi kontrole. Za
Za Rusiju i njezinog tadašnjeg predsjednika Borisa Jelcina najznačajnije je bilo da se spriječi da Ukrajina uđe u sastav NATO-a. Pored toga, odnose je opterećivalo i pitanje Krima. Godine 1954. Krimska oblast izdvojena iz Rusije i pripojena Ukrajini. Ali na Krimu su bile najvažnije baze sovjetske, kasnije ruske crnomorske flote. Poseban sporazum nakon raspada Sovjetskog saveza regulirao je rad tih baza. Pitanje približavanja Ukrajine euroatlantskim integracijama i status Krima obilježili su i kraj predsjednikovanja Borisa Jelcina. On se 1999. sastao sa Kučmom. Mary Cerotti piše. Dva slavenska predsjednika prepirala su se oko modernizacije opreme za pomorsko zrakoplovstvo ruske crnomorske flote, usidrene u ukrajinskoj luci Sevastopolj. Kao dio pregovora, Jelcin je zahtijevao da Kijev potpiše dokument koji bi odredio granice odnosa s NATO-om. Orijentacija Ukrajine prema euroatlantskim strukturama izazivala je rastuću tjeskobu u Rusiji i ruski predsjednik navodno želio spriječiti noćnu moru koja bi nastala kada bi Atlantski savez usidrio američke ratne brodove u matičnoj luci crnomorske flote. Kučma se nije htio o tome odrediti. Također se odupirao ruskom pritisku da Ukrajina odbije poziv na summit NATO-a, na kojem će se u travnju 1999. obilježiti 51. obljetnica Saveza. Bilo je jasno da će sukob između Moskve i Kijeva oko odnosa prema NATO-u i Zapadu biti važan događaj 21. stoljeća s posljedicama koje će se osjetiti daleko izvan granica tih zemalja. Mary Cerotti objavila je svoju knjigu Niti jedan inč početkom veljače 2022. godine, prije napada Rusije na Ukrajinu. Njezino predviđanje da će borba Moskve i Kijeva biti jedno od obilježja 21. stoljeća pokazala se točnom. Zadnji krug sukoba između Ukrajine i Rusije počeo je 2014. godine padom proruskog predsjednika Ukrajine Viktora Janukovića. Današnja Rusija ukazuje na to da se 2014. dogodio udar u Ukrajini, ali današnja ruska vlast u potpunosti ignorira činjenicu da su u međuvremenu održani izbori. Dva puta predsjednički izbori, ne znam koliko puta parlamentarni izbori, i da se Ukrajina unatoč svim problemima počela profilirati kao uspješna demokracija. I zapravo meni se čini da aktualna ukrajinska kriza je nezreli pokušaj ruske osvete za činjenicu da je Zapad 20 godina ignorirao ruske sigurnosne zahtjeve i rusku zabrinutost. Ali do odluke o invaziji na Ukrajinu došlo je u trenutku nakon što je Zapad pristao razgovarati o ruskim problemima, pristao je staviti na dnevni red sigurnosne probleme, i to u bilateralnim odnosima Amerike i Ruske federacije, u odnosima između NATO pakta i Ruske federacije i u okviru Europske organizacije za sigurnost i suradnju. Mislim da Rusija nije mogla izabrati pogrešni i nepovoljniji trenutak za rat protiv Ukrajine. Ne mislim da bi u bilo kojim okolnostima taj rat bio opravdan, ali ovo je osobito apsurdno. George Kennan došao je u Moskvu 1. srpnja 1944. godine. On je bio u američkoj diplomatskoj službi od 1926. Kada je predsjednik Franklin Delano Roosevelt za veleposlanika u Moskvi imenovao Averella Harrimana, moćnog poslovnog čovjeka koji uživao golemo povjerenje američkog predsjednika, Harriman je za svog ministra savjetnika odabrao Kennana. Harriman je volio ljude koji su znali svoj posao i otvoreno govorili. U kolovozu 1944. Crvena armija došla je nadomak Varšave. U gradu je trajao oružani ustanak protiv njemačkih okupacijskih snaga. Harriman je otišao kod Staljina i tražio da se dopusti američkim zrakoplovima da se u bazama u Ukrajini opskrbe gorivom kako bi dostavili pomoć ustanicima u Varšavi. Staljin je to odbio. Harriman se onda vratio u veleposlanstvo kasno u noći i bio slomljen. Kennan je u svojim memoarima napisao da je to bio trenutak kada je trebalo dati Sovjetskom savezu da bira. Ostavite se svojih planova prema istočnoj Europi ili ostanite bez američke pomoći. Kennan je smatrao da je stvaranje sovjetske sfere utjecaja u istočnoj Europi nezaustavljivo, ali bi barem nestao utisak američkog pristanka na to stvaranje. U veljači 1946. State Department je htio analizu sovjetske politike.
ta je zemlja odbila članstvo u Svjetskoj banci i Međunarodnom monetarnom fondu, a Stalin je u govoru izjavio da kapitalizam i socijalizam ne mogu zajedno postojati u miru. Kennan, koji je tada patio od zubobolje i teške prehlade, smatrao je da je došao trenutak da se State Departmentu kaže kako stvari zapravo stoje. Pozvao je svoju tajnicu i izdiktirao telegram od 8000 riječi. Taj dugi telegram počinjao je ovako. U komunističkoj dogmi pronalazili su opravdanje za svoj instinktivan strah od vanjskog svijeta, za diktaturu bez koje ne bi znali upravljati zemljom, za okrutnosti koje su se osjećali primoranima činiti, te za žrtve koje su smatrali da su primorani zahtijevati. U ime marksizma žrtvovali su svu etičku vrijednost u metodama i taktici koju su primjenjivali. Do današnjeg se dana ne mogu osloboditi takva pristupa. Riječ je o smokvinu listu koji prikriva njihov moral i intelektualni ugled. Bez toga bi ih povijest u najboljem slučaju ocijenila tek kao posljednje u nizu okrutnih vladara koji su nesmiljeno tjerali svoju zemlju na novo naoružavanje da bi osigurali vanjsku sigurnost svojeg iznutra vrlo nesigurnog režima. Od 1926. kada je počela njegova diplomatska karijera do trenutka kad je napisao dugi telegram, Kennan je većinu vremena proveo izvan Sjedinjenih Država. Svoje sunarodnjake smatrao površnim i plitkima. Zemlja koja mu je bila najbliža bila je Rusija. U svojim je memoarima napisao da mu je Rusija u krvi, da u njemu postoji neka tajanstvena sklonost prema toj zemlji koju on ne može objasniti. Ali Kennan nije imao iluzija kada je u pitanju vanjska politika Staljinovog Sovjetskog saveza. Za njega je počinjavanje Poljske i Istočne Europe, pokušaj izlaska na topla mora, samo nastavak politike carske Rusije i nikakvi američki napori neće promijeniti tu politiku. Nju se može samo obuzdati, zapriječiti širenje Sovjetskog saveza. U dugom telegramu Kennan je još napisao. U samoj biti neurotičnog pogleda Kremlja na svjetske događaje tradicionalan, instinktivan ruski osjećaj nesigurnosti. Isprva se radilo o nesigurnosti miroljubivog naroda koji se bavio poljoprivredom i pokušavao živjeti na nepreglednim ravnicama okružen divljim nomadskim narodima. Kad je Rusija došla u kontakt s ekonomski mnogo razvijenijim zapadom, pojavio se strah od sposobnijeg, moćnijeg i bolje organiziranog društva. Ta novonastala nesigurnost zahvatila je ruske vladare, a ne ruski narod, budući da su ruski vladari osjetili da je njihova vladavina dosta arhaična, krhka i neprirodna, te da se ne može usporediti s političkim sustavima zapadnih zemalja. Svoju su sigurnost tražili u strpljivoj, ali ubojitoj borbi za potpuno uništenje rivala, a ne u sporazumima i kompromisima. Kennanov dugi telegram postao je čitan. Godine 1947. on je postavljen na čelo odjela za planiranje politike State Departmenta. Te godine u časopisu Foreign Affairs objavio članak u kojemu je na tragu dugog telegrama analizirao sovjetsku vanjsku politiku. Članak je potpisao slovom X. Taj je članak Henry Kissinger nazvao Biblijom američke hladnoratovske diplomacije. U članku je pisalo da će Sovjeti ustuknuti samo ako se nađu pred vještim i odlučnim zapadnim odgovorom. A kad govorimo o ruskoj politici, evo da jednu ovako laičku povijesnu parabolu izvedem. Mongoli su u jednom trenutku kontrolirali i Kinu, i Perziju, i Rusiju. Mongoli koji su vladali Kinom asimilirali su se, postali su Kinezi. Mongoli koji su vladali Perzijskim carstvom asimilirali su se i nestali su kao poseban entitet. Što se Rusije tiče, ruski knezovi, moskovski knezovi su preuzeli mongolski sustav upravljanja državom. Moskovski knezovi u 14. i 15. stoljeću bili su skupljači poreza za mongolske kanove i kad su se uspjeli osloboditi od Mongola, upravo mongolski tip vlasti su nastavili provoditi u svojoj državi i na tim osnovama su tu državu širili. Može se reći da je u ruskoj povijesti bilo i primjera sudjelovanja u europskoj kulturi. Recimo, Novgorod je bio jedan od hanzeatskih gradova i imao je, hajde da tako kažemo, neku vrstu demokracije primjerene tom vremenu i
tom državnom obliku. To je bio grad država, ali taj grad je sudjelovao intenzivno u evropskoj trgovini. Bio je točka u kojoj su se susretali istok i zapad i tamo nije bila totalna vlast jednog čovjeka na djelu. Ivan Grozni je obračunao sa Novgorodom kao primjerom prisustva evropske kulture u Rusiji i unatoč svojim nastojanjima da bude priznat i na evropskim dvorovima, načinom vlasti je počeo Rusiju sve više udaljavati od Europe. Treba reći da Kijevska Rusija, prvi oblik ruske države, se u povijesti nastavljala ne samo kroz Moskoviju i putem moskovskih knezova, nego postoji i druga grana te povijesti. U 13. stoljeću, kad su Mongoli počeli osvajati Rusiju, jedino kijevski knez Danilo Romanović je odlučio organizirano se suprotstaviti toj invaziji. Shvatio je da ne može sam i kome se obratio za pomoć? Rimskom papi. Vladislav Zubok u knjizi Kolaps piše da je Sovjetski savez bio minsko polje nacionalističkih pritužbi i aspiracija. Tako to nije trebalo biti. Na početku Sovjetske Rusije boljševička partija promovirala je neruske nacije. Vladislav Zubok u knjizi Kolaps piše: Sovjetski savez iskovan je boljševičkom ideologijom, krvlju i željezom na ostacima carske Rusije. Boljševička partija, međunarodno društvo revolucionara, razvila je sofisticiranu politiku o nacionalnostima. Stalin i neki drugi boljševici sugerirali su da bi se zemlja koju su zauzeli trebala zvati Ruska sovjetska socijalistička federacija. Lenin se pak protivio tome. Njegova ideja bila da se prema velikorusima, etničko-kulturnom glavnom uporištu staroga carstva, odnosi kao prema naciji ugnjetavača, a prema svim neruskim nacionalnostima uzduž periferije Sovjetskog saveza kao prema potlačenima. Inzistirao je da se zemlja mora zvati Savez sovjetskih socijalističkih republika. To je trebala biti konfederacija titularnih nacionalnosti koje imaju svoje institucije i čak i pravo izlaska iz saveza. Lenjinov je stav prevladao. U prosincu 1922. stvoren je savez kao ustavni dogovor četiri republike: Ruske sovjetske federativne socijalističke republike, Sovjetske Ukrajine, Sovjetske Bjelorusije i Transkavkaske sovjetske socijalističke republike. Promjena politike počela je 1924. nakon Lenjinove smrti. Stalin je bio taj koji je Sovjetski savez počeo izgrađivati kao unitarnu državu. Sovjetske republike imale su svoju komunističku partiju, ali partije u Moskvi i savezne institucije su bile one koje su odlučivale. Raspadom Sovjetskog saveza, socijalističke republike postale su samostalne države. To nije značilo da je osjećaj ili uvjerenje dijela ljudi u Rusiji i ruske elite da je sve to zapravo ruski prostor nestao. I taj osjećaj ili uvjerenje razlog su niza nevolja, govori Božo Kovačević. Ukratko, tradicija Moskovije, moskovskih knezova je zapravo primjena mongolskog načina vladanja nad ruskim podanicima. Veliki reformator Petar Veliki je pokušao europeizirati Rusiju. Mnoge je dobre promjene napravio, standardizaciju pisma, prve začetke industrije, brodogradnja, proizvodnja oružja i mnoge druge stvari je napravio Petar Veliki, ali je učvrstio apsolutnu vlast monarha i to je u Rusiji ostalo do samoga kraja. Nakon revolucije 905. kad je uspostavljen kakav takav oblik parlamentarizma, car je opet iskoristio prvu priliku da parlament eliminira i pokušao je obnoviti apsolutističku rusku vlast. I čini se da je to poimanje odnosa vlasti i podanika ili vlasti i građana u nešto modernijoj terminologiji ostalo trajno obilježje ruskog političkog sustava. Bolševici su zapadni fenomen. Marksizam općenito nije ruski izum. To je dio zapadne filozofske tradicije. Bolševici su imali program radikalne modernizacije Rusije koji nije obuhvaćao samo industrializaciju i elektrifikaciju, nego čak i reformu kalendara, reformu pisma. Razmišljali su o tome da uvedu latinicu da bi lakše bili integrirani u zapadni svijet. Ali nakon Lenjinove smrti
I ne samo zbog toga što je to Stalin htio, nego zbog toga što su partijski članovi i dužnosnici tako htjeli, uspostavljena je zapravo jedna apsolutna vlast, do te mjere apsolutna da je Stalin, kad je krajem 30. godina razmišljao o tome kako mobilizirati narod za predstojeći rat, odlučio posegnuti za povijesnim analogijama i pokazati da su on i njegov režim ukorijenjeni u rusku političku tradiciju i na koga se oslonio, koga je prikazao kao svog povijesnog prethodnika, upravo Ivana Groznog. Slušali ste Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Toni Bertović. Uredio i vodio